Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti, molim vas jako lijepo me saslušajte, 10 najboljih prirodnih antibiotika. Mi živimo u vremenima koji je izuzetno velikom porastu je redovito konzumiranje antibiotika i imamo jako velike potencijalne probleme ovoga tipa. O tome sam pričao na mom kanalu, međutim ono što je praktično danas najgore, mi smo jednostavno počeli i naravno i sama industrija počela praviti antibiotike koje sve manje i manje utiču i na ove nove sojeve bakterije. Jer bakterije sa vremenom imaju praktično zastrašujuću mogućnost da se oni počnu adaptirati na same antibiotike i tiskaju ih iz svoje samog okruženja i ono što oni rade postanu super rezistente bakterije. Ono što se zapravo događa, otpornost antibiotike nastaje kada se bakterije promijene i na njih ne utiču lijekovi na recept ili kemikalije. Teško vjerovati da bakterije mogu nadmudriti antibiotike koje su propisali liječnici, ali oni imaju nevjerojatnu i zastrašujuću sposobnost da brzo ispumpaju antibiotik iz svoga tijela prije nego što on stupi na samu snagu i što se događa u zadnje vrijeme jako veliki broj, nastaje novih sojeva bakterija koje su postale apsolutno rezistentne na antibiotike. I to će se specijalno vama događati ako vi redovito konzumirate antibiotike više puta, vi značajno narušate vašu imunitet i potencijalno nastaju puno veći problemi. I ono što moramo zapravo reći, držite se upotrebe antibiotika samo kada je to potrebno, odnosno za liječenje ozbiljnih potvrđenih bakterijskih infekcija i određenih bolesti opasnih po život, a kada se bavite prehladom, bolovima, recimo nekim infekcijama ušima, grloboljama, respiratornim stanjima, zuboboljom, ono što bi ja vama preporučio, veliki broj tih situacija se može liječiti na potpuno prirodan način. Jer puno toga stvari je uzrokovano virusima, vi kad pijete antibiotik, uništavate bakterije, viruse i gljivice i ostale potencijalne štetne patogene. Vi ne uništavate, ali zato imate veliki broj toga što nama majka priroda itekako krasno dala. I još što ću vam napomenuti. Sve ove stvari što ja vama danas budem nabrajao, veliki broj vama to nešto čak neće biti ni poznato. Imate apsolutno sve kupiti u dućanima zdrave hrane, putem interneta, super jednostavna situacija. Na prvom mjestu ću vam preporučiti, redovito mi koristite nešto što se naziva Golden Seal. Je višegodišnja biljka koja se naziva i narančasti korijen, podrijetlom iz istočnih Sjedinjenih Država i jugoistočne Kanade. Ona je jedna od izvanrednih biljaka za uništavanje infekcija, recimo vaginalnog tipa, infekcija mjehura, sinusne infekcije, streptokoka, proljeva, bolesni decni, čak i upale pluća, i ona u svom sastavu ima nešto što se naziva berberin, koji je izvanredno potentan prirodni antibiotik. Dakle, Golden Seal ili narančasti korijen, ili ima još nekakvih sličnih naziva, možete kupiti u raznim formama i ako koristite, to vam je super situacija. Na drugom mjestu veliki broj osoba će biti ovo poznato, postoji nešto što se naziva korijen sladića. Mi kada govorimo o korijenu sladića, to je univerzalni lijek, apsolutno u njemu ima stotine potencijalno ljekovitih supstanci, uključujući flavonoide, fitoestrogene, aktivna tvar u njemu je glicerizin koji je 50 puta slađi od šećera. Izvanredno je bitan za naše tijelo, izvanredno dobro djeluje na bakterije, na viruse, na gljivice, na infekcije, na potpuno prirodan način. Dakle, druga moja preporuka će biti korijen sladića. Treća preporuka, što je vama svima super jednostavno i jasno, postoji nešto što se naziva bijeli luk ili češnjak. Bijeli luk je nevjerojatno potentna biljka, u svom sastavu ima izuzetno veliki broj nutrijenata koji su ključni za uništavanje bakterija, virusa, gljivica na potpuno prirodan način. Zato, kada imate bilo koju infekciju, rekao smo raznih tipova, apsolutno redovito korištenje češnjaka tu može izvanredno pomoći. Na četvrtom mjestu ću vam reći, postoji jedno izvanredno ulje koje ja osobno obožavam jer ima nekoliko desetaka i više zdravstvenih primjena za naše zdravlje, ali izvanredno djeluje antibakterijsko, protuupalno, antimikrobno i slično, to mi je kokosovo ulje. Vi ako redovito koristite kokosovo ulje u svakodnevnoj prehrani, u napitcima i na razne načine, imat ćete izvanredno između ostalog i antibakterijsko djelovanje. Dakle, četvrto mjesto će vam biti apsolutno kokosovo ulje. Dalje što ću vam preporučiti, postoji jedna biljka koja se naziva Echinacea ili Rudbeckia, je nativna biljka Sjeverne Amerike, bogate tradicije i arheološka istraživanja pokazuju da stari Indijanci stoljećima su se koristili kao svestrani lijek za sve moguće bolesti.
što je jako izvanredno reći za samu ehinaceju, ona ima izvanredno antibakterijsko djelovanje. Dakle, opet možete kupiti u formi praha, u formi tinktura, u formi čajeva i slično. Kada god imate, recimo, nekakvu infekciju, ne može biti jednostavnija situacija. Dakle, ehinaceja vam je izvanredno zdrava i savršena biljka. Dalje što vam hoću preporučiti, postoje dva ulja koje su izvanredna antibakterijska svojstva. Jedno vam je ulje čajevca, a drugo vam je ulje origana. Ne znate koje bolje ima antibakterijsko, antivirusno, antigljivično djelovanje, sve možete koristiti na potpuno prirodan način. Postoji jedan savršeni med koji se smatra jednim od najzdravijih meda na svijetu, zapravo se naziva Manuka med. Manuka med je jedan od najbogatijih prirodnih antimikrobnih svojstava. Ono što možemo reći da mu se pridaje više pažnje zbog njegovog potencijalnog antimikrobnog djelovanja. Može se koristiti za sprječavanje rasta bakterija u ranama, površinama sluznice, čak i implantantima uređaja raznih tipova, što je izvanredna situacija. Manuka med, ako imate bilo koju bolest ovoga tipa, nevjerojatno zdrav način liječenja vaših bolesti. I još jedna preporuka, dakle, morate mi biti svjesni da apsolutno redovito korištenje jabučnog octa može vam pomoći iz te perspektive. Jabučni ocac u svom sastavu ima 19 od 22 važna minerala za rast, obnavljanje i održavanje organizma, kalij, natrij, magnezij, kalcij, bor, fosfor, sumpor, željezo, flor, vitamine C, A, B, beta-karoten, jabučnu octenu kiselinu i nevjerojatno veliki broj, zdravstvenih blagodati imamo u samom jabučnom octu. Dakle, dodavanje u svakodnevnu prehranu, u napitke, kada ste pod nekakvim vrstama infekcija, u velikom broju slučajeva može pomoći. Evo vam je 10 izvanrednih antibakterijskih biljaka, međutim ja ću vam reći još nekoliko koji su nevjerojatno bitne. Džumbir i kurkuma su jedni od najistraženijih biljaka na svijetu. Imaju nevjerojatna antibakterijska, antivirusna, antigljivična djelovanja. Možete ih kupiti u raznim formama, redovito korištenje će vam super pomoći. I postoji nešto što vam se naziva ekstrakt od sjemenki grejpa i apsolutno ima nevjerojatne zdravstvene utjecaje na naše tijelo, jer vi ako redovito koristite apsolutno ekstrakt od sjemenki grejpa, na potpuno prirodan način možete liječiti one bakterijske, virusne, gljivične i ostale infekcije na potpuno prirodan način. Ajde, molim vas, pratite moj kanal. Uskoro sljedeći tjedan ću vam dati jedan izvanredan napitak koji ću ja nazvati najzdraviji ili najbolji antibakterijski napitak što možete zamisliti. Reću vam kako ćete ga praviti i redovito konzumirati, a svi vi koji imate ovog tipa problema, prije nego što počnete koristiti antibiotiki, ako niste u nekakvoj puno težoj perspektivi, korištenje ovakvih biljaka na potpuno prirodan način će pomoći vašemu tijelu da se očisti i izliječi od samih bakterija. I naravno puno drugih mikroorganizama štitnog tipa, a što je jako bitno da praktično nemaju niti jednu nuspojavu. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa, potpuno besplatno da se pretplatite na moj kanal i postati ćete dio jedne velike zajednice mojih dragih pratitelja i gledatelja iz cijeloga svijeta. Ja kao i uvijek svaki dan ću se potruditi vama dati nove zdravstvene informacije koje će poboljšati vaše zdravlje na potpuno prirodan način. Hvala još jednom što me pratite, do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, vi koji patite od bolesti zglobova, imate nešto što se naziva artritis, osteoartritis, artroza. Možda imate oboljenja koljena, možda imate oboljenja kukova, kralježnice ili bilo kojeg drugog zgloba vašeg tijela i vašeg organizma, jer bolesti zglobova su danas izuzetno učestale, posljedica ovoga načina života koji mi danas naravno živimo. A svi vi koji želite si dati šansu za najbolje liječenje vaših tegoba bez ikakvih nuspojava i na potpuno siguran način, dođite ovdje kod mene u ordinaciju. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta i jedna od onih mojih uskih specijalnosti je upravo trajno liječenje vaših oboljelih zglobova. U mojoj ordinaciji ćete dobiti najbolje oblike fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa kompletnom edukacijom vas od mene osobno o najboljim režimima prehrane, najboljim dodacima prehrane i generalno promjenom vašeg načina života koji će osigurati da vaši zglobovi budu trajno izliječeni bez ikakvih nuspojava. I svi vi naravno koji želite doći kod mene u ordinaciju, kontaktirajte moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona iz inozemstva ili kontaktirajte moj Aura Centar
na ove brojeve telefona iz Hrvatske. I sve što trebate doći ovdje kod mene u Valpovo, ja ću ovdje vama svima osigurati jedan krasan smještaj i mi svi zajednički ćemo se potruditi da trajno sigurno izliječimo vaše bolesti i oboljenja vaših zglobova, jer vi to na kraju krajeva u potpunosti zaslužujete.